Pokrenite Prinos Plus u strnim žitima na vrijeme. Sistiva, jedini fungicid na svijetu kojim tretiramo sjeme, a štitimo list. 360 stupnjeva zaštite od sjetve do proljeća. Sistiva pruža punu zaštitu od bolesti. Čak i u vlažnim vremenskim uvjetima, pšenica je zaštićena od hrđe, septorije, pepelnice, smeđe pjegavosti, truleži korijena, fuzarioze i snježne pljesni, a omogućava i dodatnu zaštitu od nekih bolesti sjemena. A ječam od mrežaste pjegavosti, hrđe, pepelnice i drugih bolesti. Sistiva je puno više od običnog fungicida. Sistiva jača imunitet i kondiciju biljke. Biljka razvija zdrav i snažan korijenov sustav. Korijen je bolje razvijen, a njegova ukupna dužina i biomasa se značajno povećavaju u odnosu na netretirane biljke. Sistiva pomaže bolji rast i intenzivnije busanje, a tijekom zime biljka lakše podnosi stres. Sistiva u potpunosti mijenja način na koji ćemo u budućnosti štititi pšenicu i ječam. U optimalnim godinama sa uobičajenim pritiskom bolesti moguće je preskočiti prvo prskanje u proljeće, dok u kišnim godinama Sistiva daje fleksibilnost za odlaganje prvog prskanja. Sistiva, nova generacija fungicida. Prinos Plus za Profit Plus uz BASF rješenja za poljoprivredu.